10 stvari koje Satana ne može učiniti. Neke stvari Satana ne može učiniti ni jednom vjerniku. Kradljivac dolazi samo da ukrade, zakolje i pogubi. Ja dođoh da život imaju, u izobilju da ga imaju. Ivan 10.10. Ako Satana može krasti, ubijati i uništavati, kako ga onda možemo pobijediti? On mi može ukrasti Božje obećanje iz glave i oduzeti mi sredstva za borbu. Može izazvati smrtonosne situacije i ubiti me. Može uništiti odnose s ljudima i stvari koje njegujemo. Što možemo učiniti? Mogu se okrenuti Isusu i voljeti Boga svim srcem, dušom i snagom. Tada te strašne stvari koje Satana može učiniti postaju malen problem. Obilna i potpuna Božja ljubav ispunjava me i daje mi snage da izdržim u borbi sa Satanom. Ovih 10 stvari Satana ne može učiniti. Natjerati me na grijeh. Neka nitko u napasti ne rekne, Bog me napastuje. Ta Bog ne može biti napastovan na zlo i ne napastuje nikoga, nego svakoga napastuje njegova požuda koja ga privlači i mami. Požuda zatim zatrudnjevši rađa grijehom, a grijeh izvršen rađa smrću. Jakov 1 od 13 do 15. Moja slobodna volja je izvor grijeha. Satana nas ne može natjerati na išta, Satana nam može dati loše ideje, ali naša krivnja je ako ih provedemo u djelo. Ponekad uvidimo posljedice tek nakon što posustanemo. Davati strah od smrti. Ne znam koliko ću dugo živjeti i ne znam kada će doći moj kraj. Strah od smrti je prirodan, možda će biti bolan i mukotrpan. Bit će bolan zato što gubimo dobre stvari koje smo stekli na zemlji i vjerovatno ćemo zažaliti zbog trenutaka u kojim nismo bili dobri kršćani. Ali te će se negativnosti dogoditi tek kada se dogodi smrt, a ne poslije. Žalac smrti više ne postoji zbog Isusa. On će obrisati moje suze i bit će toplo utočište ljubavi. Oduzimati mi snagu. Bog će mi uvijek davati snagu da se oduprem kušnjama, ako ga to zatražim. Ali moram se sjetiti da to treba moliti i tražiti od Boga. Ponekad mislim da sam snažan, a zapravo se oslanjam na vlastiti ponos. To je recept za pad. Kada se oslanjam na Boga i njegovu snagu, on je vjeran u svom obećanju da će mi pomoći u mojim kušnjama. Daviti me nakon što se oduprem. Satana može šaputati da zaslužujem bolje. Može me pozvati da uzmem ono što želim na najlakši i najbrži način. Laži se mogu učiniti istinitima. Međutim, kada se odlučim da ću ići Božijim putem, Isus će mi dati snagu i da održim svoju odluku, a Satana tada mora pobjeći. U Jakovljevoj poslanici od 4 do 7 stoji kako Satana bježi ako se podredimo Bogu. Satana me ne može kontrolirati. Kada prihvatim Isusa u svoje srce, Satana me više ne može kontrolirati. Da, može mi dolaziti nakon što mu se oduprem, može mi i dalje govoriti laži koje se čine istinite, ali me nikad ne može kontrolirati. Kada dopustim Bogu da uđe u moju dušu, on iza sebe zaključava vrata. Da bi Satanine laži, šaputanja, iskušenja utjecala na moj život, ja ih prvo trebam prihvatiti u danoj situaciji. Ali ako zalutamo na krivi put, možemo se povući, iskupiti i vratiti onome kojeg moja duša zaista voli. Biti svugdje u isto vrijeme. Satana ne može biti svugdje u isto vrijeme. On može samo lutati. On nije sve prisutan poput Boga. Bog ispunjava nebesa i zemlju. Nikada ne mogu pobjeći od Božije prisutnosti. Bog je prisutan kada ga slavim. On je prisutan i kada sam u problemima i kada mi očajnički treba pomoć. Satana se obično ne pojavljuje kada slavimo ili kada očajnički trebamo pomoć. On ne voli kada slavimo Boga, ali voli kada negodujem. Njemu je drago kad mi očajnički treba pomoć, jer to mu je i cilj, da budem u što većoj nevolji. Ništa bez Božijeg dopuštenja. Gospodin je dao dopuštenje Satani da oduzmeš sve što je Job imao. Iako je on trenutni vladar svijeta, on nije pušten s lanca. Bog je dopustio Satani da uzrokuje tragedije i kušnju. Bog mi je dao i ograničenje u tome. Bog mu daje dopuštenje samo ako iz toga može proizaći nešto dobro. Ukrasti mi vjeru. Job je izgubio sve, prijatelje
djecu, ženu, status i zdravlje, ali vjeru nije nikad izgubio. Da, imao je mnoštvo pitanja, ali nije razumio zašto je Bog to dopustio, ali mu je ostao vjeran. Kada na sebe stavim cijelu Božju opremu, zaštićen sam opsačem istine i Božje pravednosti. Cipele mira pokrivaju mi noge i pomažu da širim radosnu vijest. Štit vjere štiti me od strelica laži koje dolaze na mene. Kaciga spasenja daje mi pouzdanje za hod naprijed. Božja riječ mi je municija. Tako se mogu oduprijeti Sotoni. Usmjeriti u budućnost. Iako vodim veliku bitku protiv zla, na pobjedničkoj sam strani, jer je Bog na mojoj strani. Bog mi daje besmrtan život i nikad neću nestati. U životu ću imati probleme, ali oni su jako mali s gledišta vječnosti. Nitko me ne može ugrabiti iz Božje ljubavi, ni Sotona, jer moj je Otac u nebesima moćniji od ičega. Njegova će me ruka držati u sigurnosti. Ivan 10, 28 i 29. Pobjediti. Sotona će pobjediti u mnogim bitkama na zemlji, baš kao što je i nacistička vojska osvojila neke bitke. Međutim, Bog će na kraju pobjediti. Kristova će pravednost pobjediti putem Jagančeve krvi. Jagančeva krv, svjedočanstvo je da se svi ljudi trebaju predati Kristu. Svaki put kada se ne upustim u kušnju, to je svjedočanstvo Božje moći. Svaki puta kada se ne prepustim grijehu, nego se pokajem i vratim Bogu, to je još jedno svjedočanstvo. Svaki put kada iz neke teške situacije izađem sa sačuvanom vjerom u Boga, to daje novo svjedočanstvo Božjoj veličini. Sotona gubi pod snažnim svjedočanstvima Božje ljubavi i milosti.